na najistočnijem dijelu naše države, na granici kod Zemuna. Zemun kod Beograda, granica između Hrvatske i Srbije. Kad su Hitler i Mussolini određivali granice svoje zajedničkoj tvorevini NDH, znali su da će to biti stalni izvor sukoba između Srba i Hrvata. Ne samo na moru, nego i na rijekama vrše svoju dužnost hrvatski mornari. I kod Zemuna na Savi krstare patrolni čamci naše riječne mornarice, brinući se za red i sigurnost plovidbe. Iste godine, 1943. izrađuje se žurnal Tjednik broj 100. 99 brojeva našeg tjednika posvetili smo našoj javnosti, a u ovom 100. broju otkrivamo vam tajnu izradbe slikopisnog tjednika u riječi i slici. Stroje u pogon. To sam ja, čiji glas sada čujete, a ovo ton inženjer koji sve zvukove spaja na jednu mrpcu. Sinkronizira se prema projiciranoj slici. Prisustvujemo jednoj jutarnjoj vježbi naših plesačica i plesača. Balerine Hrvatskog kazališta vježbaju. Umjetnici kao slamke na vjetri, podložni su utjecaj i sponzora i moćnika. Rijetki su, uz nesagledive lične drame, odricanje i progone, spremni vjerovati sami sebi, vlastitoj istini i svojoj umjetnosti. Godina. Insert iz filma Valcer. Započinje bal. Božić pojavljuje se na zagrebačkim trgovima kumice jela i omorika. Stigla je to 1944. godina, godina moga rođenja. Građani u velikom broju kupuju ova drvca koja će o božićnim danima njihovoj djeci... To je treća ratna nova godina. Kroz ove tri godine pobijena je na stotine hiljada ljudi. Ali ipak, uprko svemu, čovjek nastoji da sačuva mir, makar i privid mira, običnog, uhodanog života, sve dok on traje. U prisutnosti poglavnika i zastanika pukovnika Prebega održana je u Hrvatskom kazalištu božićna priredba ženske loze ustaškog pokreta za siromašnu djecu. Osim božićnih igrokaza, izveden je na ovoj priredbi i prikaz borbe za oslobođenje Hrvatske. Šumski maršal Tito, koji je više puta objavio da su Split, Šibenik, Zadar i ostali hrvatski gradovi bombardirani na zahtjev partizanskog vodstva, može opet biti zadovoljan. Angloamerikanci su se ponovno pokazali kao pomagači rušilačkih partizanskih hordi. ...1944. godina. Dokumentarni snimci razrušenog Zagreba od strane Angloamerikanaca.
ovo radničko naselje zadesili su najteži udarci. Američki crnci, koje je Roosevelt poslao da oslobađaju Europu, dali su si ovdje puno goduška. I ovo je bio nazovi vojnički cilj zračnih gangstera. Samostan u kojem su Rooseveltove oslobodilačke bombe oslobodile života 6 redovnika. Ovdje, na jednom od najstarijih dijelova grada Zagreba, stajali su samo sirotinjski domovi. Rat, patnja, nesreće, stradanja i tuga. Završile su se 3 godine kako su neki građani Zagreba onako oduševljeno pozdravili ulazak Nijemaca u Zagreb. Likovali su oni tada da je rat gotov, a sada beru plodove oni koji nisu sijali. Ustaška vlada objavila je rat dalekoj Americi, a sada njeni avioni tuku i ruše Zagreb i kuće onih koji s tim nisu ništa imali. Imali pravde, imali Boga, pita se narod. Ti trebali živan, ja život svoj za te rado bom dan. Jer zni, ti ne draža si mi, ne slača upivka življenju si mi. U mojem srcu najljepši si gra, moj Zagreb tak imam te rad. Insert iz filma Večernja zona, 1986. godina. Iste te, 1986. godine, nastavak je suđenja Andreju Artukoviću. Svjedok Franjo Truhar. Jeste li to za to vrijeme kad ste bili šef policije primali kakve naredbe, okružnice, naloge, zahtjeve za progon, hapšenja? Nisam. Niste ništa primali? A je li bilo kakvo hapšenje? Jest. Koga su hapsili? Srbe. I koga još? Nikog više. Srbe. A zbog čega? Zbog čega su hapsili Srbe? Politike. Radi politike. A šta su radili sa njima? Radili su protiv NDH. Jesu ih mnogo uhapsili? Pa jes. I gdje su ih smjestili? U zatvor. U Mitrovici? Mitrovici. A se možda sjetiti, možete koliko su ljudi uhapsili? Ne mogu. I sve je stalo u zatvoru Mitrovice, što god su uhapsili. A po čijem nalogu se to radilo? Po nalogu svjetskog građana. Kojeg? Po nalogu? Svjetskog građana. Svjetskog načelnika. A u čiju nadležnost je spadao taj svjetski načelnik? Martukoviću. Imate vi kakve primjedbe? A šta vam na takve laži?
na takve laže izmišljotine i tako. Članove državne vlade i druge svoje najuže suradnike, poglavnik je u znak priznanja njihovih zasluga za državu odlikovao najvišim hrvatskim odlikovanjima. 1944. godina, Pavelić odlikuje članove vlade i Andriju Artukovića. U svojim stvaralačkim traganjima i nemirima našao sam se suočen i doživio sam kao najveći umjetnički izazov, problem zla. Linija logora. Insert iz filma Krvi pepeo Jasenovca. Dokumentarni snimci iz logora smrti. Najstravičniji po zločinima i najdugovječniji među njima bio je pakao Jasenovačkog logora sa svih 9 krugova umiranja. To je zapravo sistem logora smješten na ukupnoj površini od 223 katastarska jutra i 146 četvornih vati. Na prostoru te veličine može se smjestiti 175 idealno dimenzioniranih nogometnih igrališta. Planove za izgradnju ovog sistema mučilišta smislila je nekrofilska, psihološki pomjerena priroda Vjekoslava Luburića, još u vrijeme njegovog boravka u ustaškoj emigraciji. Nakon iskustva s njemačkim koncentracionim logorima, on svoj projekat usavršava. Sve je izokrenuto. Simbol mira u rukama zločinca Luburića. Valjda hotelično htjelo mene uvesti u taj problem. Ja nikada u svojem životu, od kad sam bio pogotovo ministar unutrašnjih poslova, nisam bio u Jasenovcu. Jedan činovnik hrvatskih državnih željeznica, koji se marljivim radom usavršio u drvorezbarstvu, izradio je umjetničko pokućstvo koje su hrvatski željezničari poklonili poglavniku za njegovu radnu sobu. Ovo pokućstvo ukrasio je umjetnik povijesnim slikama staroga Zagreba. Umjetnik i ne sluti da će u ladicu ovog divno oblikovanog stola ući papiri koji će za hiljade i hiljade nepoznatih i nikad vidjenih značiti smrt. Iste te godine, 1944. premijera prvog hrvatskog igranog filma Lisinski. S najvećim zanimanjem očekivana praizvedba velikog hrvatskog slikopisa Lisinski održana je na sam Uskrs uoči treće godišnjice nezavisne države Hrvatske. Priredbu su posjetili mnogi visoki uzvanici na čelu s predsjednikom Hrvatske državne vlade, vitezom doktorom Mandićem. Njegovi tvorci, što im sada služi na čast, podvalili su svojim narebodalcima Židova i Njaca Fuksa, inače poznato kao Vatroslav Lisinski, tvorca prve hrvatske opere. U ime zavoda Hrvatski slikopis, koji je izradio slikopis Lisinski, govorio je upravitelj zavoda Marijan Mikac. Glumci slikopisa Lisinski